krila anđela. Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku ovotjedne emisije Krila anđela. U vrijeme globalne pandemije koronavirusa s velikim se problemima susreću najranjivije društvene skupine. Aktualna situacija predstavlja ne samo zdravstveni, već i socijalni problem. Iako je prema preporukama Nacionalnog stožera civilne zaštite većina aktivnosti udruga i društava obustavljeno, neke aktivnosti, poput onih osobne asistencije, nastavljaju s provođenjem. Društvo multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije koristi usluge 13 osobnih asistenata, koji pod posebnim uvjetima pomažu svojim korisnicima, o čemu će nam u emisiji više reći predsjednica Društva multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije, gospođa Radmila Funtek, dok će o podjeli zaštitne opreme koja je neophodna u provođenju svih propisanih epidemioloških mjera zaštite, u drugom dijelu emisije reći zamjenik župana Koprivničko-križevačke županije, a ujedno i načelnik stožera civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije, Ratimir Ljubić. Na telefonskoj liniji lijepo pozdravljam gospođu Radmilu Funtek, predsjednicu društva multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije. Gospođo Funtek, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim dragim slušaocima. Evo, u vrijeme ove globalne pandemije koronavirusa znamo da su preporuke naročito za udruge i društva osoba i s invaliditetom i svih ostalih udruga uopće da se obustave sva okupljanja, sve više manje sve aktivnosti. Recite nam vi kako je ova situacija vezana uz koronavirus utjecala na rad vašeg društva, društva multiple skleroze? Pa uglavnom utjecala je jako. Mi smo trebali održati manifestaciju u treću biciklijadu ove godine i svi smo se tome radovali, međutim zbog sve situacije opće poznate svima nama, to se nije moglo održati i neće se održati sigurno, vjerojatno ni ove godine. A aktivnosti ostale koje moramo odraditi mi odrađujemo. Naša zaposlenica radi stalno u Podravskom suncu, imamo ured i do 12 sati obično je tamo. Doduše ne posjećuju nas članovi, jedino moraju doći zaposlenici potpisati neke papire kao i ja što moram potpisati sve platne liste, šihteriće i tako dalje. Jedino u tom vidu imamo ponekad susret, ali uz sve mjere opreza i sve preporuke civilnog stožera naše županije. Evo, gospođo Funtek, spomenuli smo neke aktivnosti se ipak moraju provoditi, jedna od njih je i usluga osobne asistencije. Vi isto provodite uslugu osobne asistencije, ona se nastavlja i u vašem društvu, na koji način, evo i pod kojim uvjetima? Pa jednostavno, osobni asistenti se svi dogovaraju sa svojim korisnicima na koji način će se i dalje odvijati njihov rad. Znači, ako želi da mu dolazi osobni asistent, on će mu doći. Ako ga korisnik ne želi, možda je osobni asistent, jer mi ih imamo 13, pa ja pojedinačno ne mogu sad govoriti, ali može koristiti godišnji, može kasnije iskoristiti te dane. Međutim, ako se oni dogovore za mjere opreza i za njihove aktivnosti da budu onako kako je to propisano, onda se uglavnom odvijaju i dalje te aktivnosti. I dalje osobni asistenti posjećuju korisnike i odrađuju sve one poslove koje su odrađivali nekada. Znači sve ide prema dogovoru, jel tako? Sve ide prema dogovoru, da. To je sve njihov interni dogovor, mi u to ne smijemo ulaziti. Uz mjere zaštite, uz rukavice, zaštitna sredstva, da, o tome ćemo govoriti. U sve te mjere zaštite podrazumijevaju naravno zaštitnu opremu. Zaštitnu opremu dobio je stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije, koji je to raspodijelio na, evo, sve zdravstvene ustanove, ali isto tako i na udruge, i vi ste isto dobili jedan dio te opreme. Evo, što to znači? To znači da su udruge koje imaju osobne asistente dobili zaštitna sredstva, rukavice i maske, i mi smo to podijelili našim asistentima da oni, ko što su se do sad nalazili na sve mile druge načine da se zaštite, kupovali sami, šivali sami i tak dalje, da sad imaju ipak te maske
kape i rukavice za svoj rad obezvrijeđeni i na tome puno zahvaljujem civilnom stožeru što su nas imali u vidu i što oni, u ostalom, oni znaju naše aktivnosti i znaju da mi imamo 13 asistenata i oni su nama dali dovoljnu količinu tih sredstava. Evo, još vas moram pitati, gospođo Funtek, s obzirom na to da je multipla skleroza zapravo neurološka bolest prvenstveno, da li ste vi dobili možda kao društvo i neke posebne upute i po pitanju samog pristupa liječenju i samog načina djelovanja u rada vašeg društva kojih se morate pridržavati? Pa uglavnom ovako, multipla skleroza je autoimuna bolest koja može biti jako osjetljiva. Kao što sad se govori da većinom umiru kronični bolesnici od koronavirusa, ali su imali neku kroničnu bolest, tako i multipla skleroza kronična bolest. Ali od nje se ne umire, umire se s njom. Isto tako ovi kronični bolesnici koji su sad dobili COVID, oni su umrli, može se reći, od njega, ali imali su svoje popratne bolesti. Međutim, multipla skleroza je bolest tisuću lica. Nekome se ispoljuje na ovaj, nekome na onaj način. Teško je samo ako je čovjek vezan uz krevet, ako je nepokretan, ako može dobiti upalu pluća, ako ima dekubitalne rane ili nešto, taj je puno problematičniji i puno ima više šanse da oboli i od toga COVID-a nesretnoga. Tako da ovoga, mi vodimo računa o tome da budemo oprezni. Mi moramo biti dvostruko oprezni zbog toga što smo, velim, osjetljiva, ranjiva skupina u društvu. Moramo koristiti maske, moramo voditi računa o udaljenosti međusobnoj ako idemo među ljude. Ne moramo ići, recimo, ja uopće doktorice, uopće prakse svoje ne idem, ja to sve rješavam telefonskim putem. Tako da vjerojatno će sad i ove naše rehabilitacije što se ide po ovim rehabilitacijskim ustanovama kao što su Varaždinske Toplice, Lipičke Toplice i tako dalje, biti isto odgođeno, biti ovoga kasnije će se odvijati, jer to je sve, ja ne bi, evo, ovim putem apeliram na svoje članove da niti ne forsiraju da idu nekuda, bolje da su doma, da vježbaju doma, da ovoga se pridržavaju prehrane i svega i svih tih terapija sami, ono što znaju, jer ovaj isforsirani odlazak na rehabilitaciju bi mogao više naškoditi nego koristiti. Evo, za kraj, uz to što ste apelirali na svoje članove, što bi još, evo, poručili, a i svi oni koji možda, evo, članovi oboljeli od multiple skleroze imaju neke dileme, neka pitanja, mogu se slobodno obratiti u društvo, jel tako? Svakako, svaki dan od 8 do 12 ured još uvijek radi, 5. ćemo službeno početi raditi puno radno vrijeme, ali preporučam svakome članu, ako nas treba, zna naš broj, znači 222-686 je interni broj ureda, mora se najaviti da mu se otključuje vrata pošto škola ne radi, pošto škola nije otvorena, i ovoga da se sve mjere predostrožnosti naprave da on može doći ako nešto slučajno treba. Evo, gospođo Funtek, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, puno sreće i ostanite zdravo. Hvala lijepa i svima ostalima preporučam također da ostanu kod kuće i da se pridržavaju svih preporuka da ostanu zdravi. Kao što je istaknula predsjednica Funtek, Društvo multiple skleroze jedno je od ustanova i društava na području županije koje je dobilo zaštitnu opremu za provođenje aktivnosti osobnih asistenata, a koje je osigurao županijski stožer civilne zaštite. Na koji je način županijski stožer raspodijelio dobivenu opremu, poslušajmo u nastavku. A ja na telefonskoj liniji lijepo pozdravljam zamjenika župana Koprivničko-križevačke županije i predsjednika stožera civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije, gospodina Ratimira Ljubića. Gospodine Ljubiću, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo, nastavno na temu, recite nam vi na koji način stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije osigurava zaštitnu opremu? Što se zaštitne opreme tiče, stožer civilne zaštite županije kontinuirano osigurava zaštitnu opremu na tri razine. Iz robnih zaliha Republike Hrvatske, donacijama pojedinaca i tvrtki, te kupovinom vlastitim sredstvima na tržištu.
Ovim putem bi se zahvalio svima koji su uključili, donirali opremu i druga sredstva, te se na taj način uključili u borbu protiv epidemije COVID-19. Zaštitne opreme ima dovoljno, ustanove su naše dobro opskrbljene i cjelokupni sustav funkcionira bez poteškoća. Evo recite nam, gospodine Ljubiću, prošlog tjedna zaprimili ste pošiljku iz Šangaja, kome je ona namijenjena? Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije prošlog tjedna je zaprimio zaštitnu medicinsku opremu koja je pristigla iz Šangaja za potrebu suzbijanja epidemije koronavirusa. Temeljem odluke Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske dobili smo 95.000 komada različite zaštitne opreme, kiruške maske, zaštitne maske FFP2, kiruška odjela, vizire, toplomjere, naočale, rukavice, te veću količinu medicinskog alkohola i dezinficijensa. Naglasio bih da su vrsta i količina opreme već unaprijed bili određeni temeljem kriterija nacionalnog stožera, dok je županijski stožer istu distribuirao pomoću svojih operativnih snaga, HGSS-a Koprivnica i vatrogasaca. Oprema je podijeljena prvenstveno zdravstvenim ustanovima, domovima socijalne skrbi i centrima socijalne skrbi Koprivnica, Koprivnici i Đurđevac, a isto tako i udrugama koje imaju osobne asistente, kao što su udruge osoba s invaliditetom, udruga multiple skleroze i udrugama osoba s intelektualnim teškoćama. Do sada ste u zdravstveni sustav i socijalni sustav raspodijelili značajne količine zaštitne opreme. Kako ste općenito zadovoljni funkcioniranjem sustava? Pa, županijski sustav civilne zaštite od početka epidemije do danas osigurao preko 245.000 komada zaštitne opreme i preko 800 litra dezinficijensa, te kontinuirano radimo i dalje na nabavci opreme. Oprema je prioritetno podijeljena zdravstvenim ustanovama koje su u sustavu, prvenstveno u našoj općoj bolnici dr. Tomislav Barde Koprivnici, Zavodu za hitnu medicinu, Zavodu za javno zdravstvo i Domu zdravlja. Isto tako uključujući i ordinacije primarne zdravstvene zaštite, ordinacije dentalne medicine i specijalističke ordinacije, ali i Domu za starije i nemoćne u Koprivnici. Opremu su dobili i liječnice koje obavljaju mrtvozorničku službu, operativne snage županijskog stožera civilne zaštite, gradska društva Crvenog križa Koprivnica, Križevci i Đurđevac, te pripadnici HGSS stanice Koprivnica. Za javne vatrogasne postrojbe s područja županije smo riješili dezinfekcijska sredstva, a isto tako mogu reći da zdravstveni sustav naše županije je u potpunosti opremljeni opremom i stručnim kadrom, te se uspješno nosi s epidemijom, što se uostalom pokazuje stabilna epidemiološka sliga na području naše županije. Na kraju bih isto tako dodao i podsjetio da je dužnost i obaveza svakog poslodavca osigurati zaštitnu opremu za svoje djelatnike, budući da dobar dio opreme se može nabaviti i na slobodnom tržištu. Normalno, sve što dođe iz donacija, mi ćemo sukladno prioritetima raspodijeliti svim našim ustanovama i potrebitima. Gospodine Ljubiću, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Gosti naše ovotjedne emisije bili su predsjednica Društva multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije Radmila Funtek i zamjenik župana, ujedno i načelnik stožera civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije Ratimir Ljubić. Poštovani slušatelji, vama hvala na pažnji. Pridržavajte se svih mjera zaštite i lijepi vam pozdrav. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Krila Anđela. Osamdeset sedam cijeli šest.